U organizaciji sportske zajednice Krapinsko-zagorske županije na sportskom parku NK Mladost u Zaboku održan je 14. put za redom Olimpijski festival zagorskih dječjih vrtića, gdje su upaljene i male baklje. Dakle, danas se ovdje odvija 14. Olimpijski festival dječjih vrtića po propisima Hrvatskog olimpijskog odbora. Djeca se natječu u 5 disciplina: mali nogomet, skok u dalj s mjesta, bacanje loptice u daljinu, trčanje 50 metara i štafeta 4 puta 25 metara. Danas se u Zaboku skupilo 15 dječjih vrtića sa 16 grupa i sve zajedno imamo 538 djece. 150 teta angažiranih danas koji su odvojili svoj slobodni dan da bi djeci priuštili ovakav jedan sportski događaj i nas u organizaciji negdje 60-ak. Znači ovdje na igralištu sada ima prilike 800. Pa što se tiče ovoga vrtića i djece, to je nekakva sad ustaljena brojka, znači broj vrtića je stalno isti, a broj djece se mijenja. Znači najviše smo imali 560 ove godine, nešto manje, to vam ovisi populaciji ili depopulaciji Hrvatske, znači dio vrtića ima ove godine manje djece pa nisu pokrivene sve discipline. A što se tiče ovoga gledatelja, evo danas mogu reći da je ovo najveći broj gledatelja koji do sada imamo. Znači roditelji, djedovi i bake su došli popratiti ovoga svoju dječicu, a vidim gore i transparente, tako da je vrlo jedan ugodan ambijent. Okupljena djeca i njihove tete pripremala su se za ovaj veliki dan nekoliko mjeseci. No koliko je bitan natjecateljski duh za najmlađe, otkrila nam je zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek, koja je ujedno otvorila Olimpijski festival. Olimpijada naših dječjih vrtića je 14. godinu za redom, postaje sve popularnije i popularnija. Veći broj vrtića se uključuje, veći broj djece, jer okupiti na olimpijadi 15 dječjih vrtića, 16 ekipa, preko 500 djece, zaista je pohvalno, jer olimpijada i pripreme zapravo za olimpijadu predstavljaju kako promoviranje zdravih stilova života, ali ono možda i što je važnije od toga, djeca uče pobjeđivati, uče gubiti i sve ono što pobjeda i poraz sa tim nosi. Treniraju svoje životne vještine koje će im itekako biti potrebne u budućem životu. I zbog toga organizatorima, Športskom savezu Krapinsko-zagorske županije, iskrene čestitke, a naravno svim tetama i stričekima iz vrtića isto tako čestitke na onome što čine za djecu da bi usvojili zdrave navike života. Kao i proteklih godina, natjecateljske discipline su nogomet, skok u dalj, trčanje na 50 metara, štafeta i bacanje loptice. Grad Zabok domaćin je 14. po redu Olimpijskog festivala zagorskih dječjih vrtića Krapinsko-zagorske županije. Dakle, grad Zabok nosi onaj epitet grad prijatelja djece i na taj način to dokazuje. Međutim, ipak ako idemo pogledati geografski, Zabok je nekako u sredini Hrvatskog Zagorja i to ima uvjete, a već na neki način i praksu, pa se onda te olimpijske igre 14. puta događaju ovdje u našem gradu. Na što smo posebno ponosni, jer uz tu djecu dolaze s njima i roditelji i rodbina, prvo da ih bodre, da ih podrže i naravno ako je još osvoje kakvu medalicu ili pehar, onda je to dodatna radost i veselje, a nama vrlo drago. U ovom priliku moram reći da niti rezultati toliko nisu bitni. Bitno je da se djeca izašla iz onih okvira prostora, sobe, trgovine koje najčešće nedjeljom, subotom, odnosno vikendima provode s roditeljima, a ovo je prilika da eto uživaju u ovom prekrasnom sunčanom danu u našem lijepom gradu Zaboku. Ova olimpijada je rezultat pripreme u dječjim vrtićima, dakle boravak, iako to i u programu dječjih vrtića postoji da su djeca koliko god mogu biti vani u prostoru prirode i gdje je to omogućeno. Hvala Bogu, naši vrtići u Zagorju imaju taj komadić, možemo reći, hlada, zemlje, igrališta, tako da provode van. Sportski park u Zaboku bio je ispunjen dječjim smijehom i zabavom nešto manje od 600 najmlađih stanovnika Krapinsko-zagorske županije. Dobro se zabavilo i natjecalo u raznim sportskim disciplinama. Tribine na sportskom parku Zabok bile su prepune navijača koji su navijali za najmlađe Zagorce. Mališani vas očekuju i sljedeće godine.